Što je sindrom postubalnog povezivanja? Sindrom postubalne ligacije je zdravstveno stanje koje trpi relativno mali postotak žena koje su bile podvrgnute postupku reproduktivne sterilizacije, poznate kao podvezivanje cijevi. U ovom postupku jajovodi su izrezani i vezani kako bi se trajno spriječile buduće trudnoće. U nekim slučajevima cijevi se spaljuju ili spaljuju. Čini se da je većina žena koje pate od sindroma post-tubalnog povezivanja obavila ovaj postupak kauterizacije. Simptomi variraju od depresije i tjeskobe do bolova u njišićima i zglobovima ili gubitka libida, a liječenje je usmjereno na ublažavanje svakog pojedinog simptoma. Nepravilni periodi kao i drugi simptomi sindroma posttubalnog podvezivanja, češći su u žena koje su imale podvezivanje truba prije 30. godine, iako razlog tog povećanog rizika nije u potpunosti razumljiv. Vjeruje se da je ovo stanje uzrokovano smanjenjem prirodnih reproduktivnih hormona poznatih kao estrogen i progesteron. Smatra se da smanjanje hormona utječe na dotok krvi u jajnike, što dovodi do simptoma ovog sindroma. Neki potencijalni simptomi sindroma posttubalnog povezivanja uključuju vruće trepće, noćno znojenje i nesanicu. Ovi se simptomi ponekad mogu liječiti uporabom lijekova na recept. Vruće trepće i noćno znojenje često se mogu minimizirati korištenjem hladnih obloga ili hladnim tuširanjem neposredno prije spavanja. Važno je prijaviti sve neobične simptome liječniku kako bi se isključili ozbiljni medicinski uvjeti. Neke žene koje pate od sindroma post-tubalnog povezivanja primjećuju poraz dlake na licu, dok dlaka na glavi može postati tanja. Može doći i do smanjanja dlaka tijela, uključujući i površine. Umor i gubitak pamćenja također su česte pojave s ovim stanjem. Hormonska nadomjesna terapija može ublažiti ove simptome kod nekih žena. Krvni testovi se često provode kako bi se provjerila hormonska neravnoteža prije početka ove vrste liječenja. Gastrointestinalni poremećaji često se javljaju u žena koje imaju sindrom posttubalnog povezivanja. Ovi simptomi mogu uključivati mučninu, nadutost i bolno nakupljanje plina. Često lijekovi koji se izdaju bez recepta mogu pomoći da se ti simptomi drže pod kontrolom. Međutim, propisane doze se mogu koristiti ako ti lijekovi ne pružaju adekvatno olakšanje. Ovi simptomi mogu ukazivati na mogućnost ozbiljnijih medicinskih stanja, pa će liječnik često provoditi dodatna medicinska ispitivanja kako bi isključio druge uzroke tih zabrinjavajućih simptoma.